Ja vas evo i ovom prigodom pozivam. cjelokupan most, najbliži smo si, Svjetonazorski. Jasno je da će HDZ sa svojom liberalnom manjinskom opcijom raditi jedan blok, jasno je da će možemo SDP raditi drugi blok. Jedino realno odgovorno prema Hrvatskoj, po mom mišljenju, ne moram biti u pravu, jeste da sjednemo, dogovorimo jedan blok, ali dogovorimo ga na, na, na način, domovinski pokret samo jedan uvjet ima, da i nakon izbora to ostaje blok, da ne bude sjeckanja i jelu, rastrčavanja. u taj blok idu i suverenisti po vama? Naravno.